Hrvatsku. Poslušajte riječ jasnu i bratsku, svi smo za Hrvatsku. Hrvatski sokole, dugo nam letio. Grije ovo naše Hrvatsko ognjište, aj svijetli. To nam je jedina naša svjetla budućnost. A mogu vam reći da se na svjetlu ovog ognjišta puno bolje neke stvari ocrtavaju i sagledavaju neg na unim umjetnim gradskim svjetlima, neonskim, mliječnim, fluorescentnim, infracrvenim. Odlično sagledava stvari. Rećemo ona nedašnja odluka EZ i Zapada da se zabrani uvoz oružja, pa će, što bi reka Ains, bit gotovi sukob i rat ođe u jugo. Ajoj, ajoj, puni mi u oko, ker, gospodine sir. Ma kaki, što znači zabrana oružja za ove vampire koji imaju oružja toliko da sami ne znaju što bi s njim. I još im je valilo da ne uvažaju sa zapada, pa su uvezli s istoka još neke Staljinove orgulje, Čaušeskijevu frizuru, da Bog da završija slobo ko Čaušeski. Još su na uvažali, a mi Hrvati, goloruki, bosonogi, šta nam je preostalo? O malo novaca što imamo, pa smo morali kupovati u švercu. E pa da, kad se nešto zabrani, a treba, plaćeš svaku cijenu da do toga dođeš. I ko je tu najbolje s tom odlukom o zabrani oružja proša? Gospoda iz Europe, nakrmčili su žepove s našim novcima. I sve je puklo. A ja? Rećemo, ođe u svijetlu ovome, vidim sada i neke stvari da smo morali drugojačije riješiti. Sjećam se kad se ono mijenjala imena i nazive naši ulica i trgova, pa mi izmijenili trg žrtava fašizmu, trg hrvatskih velikana, jel? I sad je bi ja rekla, mogli smo mi ostaviti trg žrtava fašizma i u Zagrebu, i u Vukovaru, i u Osijeku, i u Novskoj, i u Okućani, i u Dubrovniku, Splitu, Šibeniku, Gospiću, Karlovcu, svugdje trg žrtava fašizma, jer onaj fašizam iz drugog svjetskog rata, naprama ovom fašizmu Slobinom i Jugoarmijetinom, bila je dječja igra, to vam ja kažem, gospodo EZ. Ze i gospodo mirotvorci. Pa onda rečemo neki da, joj, čak se i nasmijat mora. Onaj general Rašeta, ma samo izvali laž i postade živ. Kaže, Hrvati su sami srušili Banske dvore. Oj, meni što ga smijeh dočekao do onih novinara. Nema druge, ili ga istučili se nasmijat. Mi da bi rušili svoje Banske dvore, svoj ponos, svoju ljubav, svoju civilizaciju, svoj šembrun i svoga predsjednika unutra. Pa kako nekrst može vaku laž izvaliti? Jedino ako se dimnjačar u ono đule otjelo, pa palo kroz dimnjak i odneslo celo krilo. Ajme, meni što lažu, onda je odmah reka, kaže, i napali su Bihaćki aerodrom. A stručnjaci utvrdili da su đula što je padala na aerodrom, padala s 3 kilometara, a naše snage su bile 15 kilometara. Znači, gospodin general Rašeta laže 12 kilometara na sekundu. Ma bježi mi s tim lažurnama, jel reka onaj naš gardist što se bori kod nas, a iz Danske došao Danac. To na zemlja, što se kaže, nešto je trulo u državi Danskog. Vraga u Danskoj je trulo, je ovdje već dugo, već 74 godine u Jugovini truli, više nema ni korijena, smrzi, dalje nek se vidi. Je, on je reka da su u školi djecu Dance male učili, ne laži, lažeš ka Srbin. I da to cijeli svijet zna i još vragovima vjeruje. E da, ispašće na kraju
da smo mi Hrvati blokirali i naše ceste i puteve i mostove i ove luke i da su ovi brodovi, ove oklopljače, torpednjače i ove, kako se rekle, podmornice s topinima naše. Pa jesu naše, jer smo mi to kupovali, ali nismo blokirali. Ti si Srbne blokira, ne laži. Da, uniko da samo pale svijeće pred vojnim sudovima, organiziraju mirotvorstva i bedeme ljubavi, a mi njih tučemo. Vampiri, prokleta vam duša bila, ali u laži su kratke noge. Kaže se, to se i vidi po nekim generalima, imaju i kratke i krive. Kunda su jašli, ne na konju, nek na buretu, a jaše na buretu baruta. Jest kad Dijević ima dugačke, ko dvije šprulje noge. Ali, rećemo, glavni slobo, on nema baš ni kratke ni dugačke. Ono treće oko ima načisto kratke. Ali slobo znači da i laže i govori istinu. Rećemo kad on kaže, Srbin ne ume da radi, ali ume da se bije. Prvo je istina, ne ume da radi jer su drugi zajedno radili, ali će me učiti. A ume da se bije, to je poluistina, ume da bije goloruke Albance na Kosovu i goloruke Hrvate ovdje po Hrvatskoj. Ali da se bije, to je sad dokaza i pokaza da ne ume, jer je prošlo željezno dobo, srce radi, sad je u junaka, srce. E da, onda ima neki stvari koje stvarno govori istinu, ko reći ćemo da će svi Srbi živjeti u jednoj državi. To je istina nedlaku. Svi će Srbi živjeti u jednoj državi, ali će im biti malo tijesna. Još ako se među njih uvali, onaj debeljuškasti njegovo veličanstvo, bit će im još tjesnija. I opet traže da ostane i vraćajte nam naše kasarne. Ovo su vojarne Srbende. Ovo su vojarne za hrvatske vojnike. A vi ste kasapini i idite u kasarne u vašu kasabu.